Hvala lijepo što ste došli. Evo, već je prošlo više od mjesec dana kako je Zagreb zadesio razoran potres, a možda tjedan dana duže traju i mjere protiv epidemije korone. Međutim, jedna druga nevolja zagrebačka traje daleko duže, a to je neodgovorno, netransparentno i klijentelističko upravljanje gradom, koje se može vidjeti gotovo u svim resorima kad se samo malo zagrebe. Zadnja vijest koju smo evo svi građani primili je drastično poskupljenje komunalnih usluga na gradskim grobljima. Dakle, nekome je pružanje usluga na gradskim grobljima unosan biznis, dok su građani primorani na tu uslugu uz zadane cijene. Dakle, komunalna usluga je ništa drugo nego jedan servis građanima koji bi morao biti po pristojnim i razložnim cijenama, a ovdje danas u Zagrebu postaje u stvari jedno bezočno monopolističko ponašanje.